Prvo je potrebno pripremiti kremu, tako da 1 litru mlijeka ulijevam i stavljam kuhati. Dodajem 5 žlica gustina, 3 nugat pudinga, 15 žlica šećera i 500 ml mlijeka. U uzavrelo mlijeko dodat ću pripremljene sastojke i miješam dok se ne skuha. Čim skinem s vatre dodajem 100 g čokolade. Skuhanu kremu prebacit ću u drugu posudu, prekriti prozirnom folijom i ostaviti da se ohladi. Sada krećem sa pripremom biskvita, tako da ću izraditi 12 bijeljenjaka. U 12 žumanjaka dodajem 12 žlica šećera i miksam dok ne postane pjenasto. Dodat ću 3 žlice ulja i 12 žlica mlijeka. Kratko miksam. Sada ću u 12 žlica brašna dodati 1 prašak za pecivo, promiješam i 12 malih žličica čokolade u prahu. Promiješam i dodam žumancima. Odmah dodam i 12 žlica mljevenih prženih lješnjaka i sve sjedinim. Dodajem dio bijeljenjaka, malo promiješam pjenjačom, a zatim dodam i ostatak bijeljenjaka i sve zajedno sjedinim. U kalup promjera 26 cm postavljam masni papir. Ulijem i poravnam smjesu. Stavit ću peći na 170 stupnjeva oko 1 sat. Kada mislite da je gotovo, dodatno provjerite čačkalicom. Ohlađen biskvit izvadit ću iz kalupa. Žicom ću biskvit izrezati na 3 jednaka dijela. Ohlađenoj kremi skidam foliju i malo ću izmiksati. Dodat ću 250 g margarina sobne temperature. Dodajem 100 g prženih mljevenih lješnjaka i 3 žlice nutele. Sve ću dobro sjediniti. Na jedan biskvit dodajem trećinu kreme koju ću rasporediti. Postavit ću drugi biskvit. Još pola kreme rasporedit ću po biskvitu, a ostatak ću ostaviti za dekoraciju. Kremu ću poklopiti zadnjim biskvitom, malo pritisnem i stavljam u frižider da se malo stegne. Za dekoraciju 500 ml vrhnja za šlag izmiksat ću u čvrsti snijeg, ali ne treba premutiti. Dio šlaga dodajem u preostalu kremu i kratko miksam. Dodat ću i ostatak šlaga i sve zajedno sjediniti. Ukoliko ovu tortu želite obložiti tičinom, onda torta treba prenoćiti u frižideru. Okrenete ravni dio ovako, mada to za dekoraciju sa šlagom nije bitno. Šlag kremom premazat ću cijelu tortu. Rubove ću dekorirati špricom. Pržene lješnjake postavit ću na dekoraciju. Mljevene lješnjake posipam po sredini. I na kraju pržene sjeckane lješnjake priljubit ću uz bočne stranice.